Što je okluzija karotidne arterije? Okluzija karotidne arterije, ili stenoza karotidne arterije, odnosi se na začepljenje jedne od karotidnih ili vratnih arterija nakupljanjem plaka ili masnim naslagama. Osim toga, okluzija karotidne arterije može se klasificirati kao dijelomična okluzija ili potpuna blokada. Blokirane karotide su glavni čimbenici rizika za srčani udar i moždani udar. Ostali čimbenici rizika uključuju pušenje, prehranu s visokim udjelom masti, genetiku i visoki krvni tlak. Osim toga, dijabetes, uzlazna dob, pretilost i obiteljska povijest kardiovaskularnih bolesti mogu doprinijeti okluziji karotidne arterije. Iako okluzija karotidne arterije može biti asimptomatska, tipični simptomi mogu uključivati slabost, nesvjesticu, kognitivno oštećenje i poteškoće u govoru. Osim toga, liječnik obično može posumnjati na prisutnost blokirane arterije vrata kada otkrije zvuk koji se naziva karotidnim plodom dok sluša karotidnu arteriju stetoskopom. Iako plod ne potvrđuje niti isključuje prisutnost okluzije karotidne arterije, može biti razlog za upućivanje na ultrazvu karotide. Ovaj test poznat kao ultrazvuk karotidnog dupleksa, koristi zvučne valove za generiranje slika karotidnih arterija, omogućujući liječniku daljnju dijagnozu stanja. Jedan od najtočnijih testova za dijagnosticiranje ovog stanja je karotidni angiogram gdje se koristi kateter i puta zrake za određivanje prohodnosti arterija vrata. Liječenje okluzije karotidne arterije obično uključuje liječenje visokokrvnog tlaka, liječenje visoko kolesterola statinskim lijekovima i antikoagulantnu terapiju kao što je aspirin ili varfarin. Kirurško liječenje blokirane karotidne arterije uključuje karotidnu endarterektomiju, koja je kirurška ekscizija krvnih ugrušaka i masnih naslaga sa zidova karotidnih arterija. Karotidni stent se također koristi za obnavljanje protoka krvi držanjem arterija otvorenim i ovaj postupak uključuje primjenu uređaja s mrežicom u arteriju kako bi se spriječilo njegovo urušavanje. stend djeluje poput skele, jer podupire zidove arterija i održava ih otvorenima. Rana D, i intervencija važna su u prognozi okluzije karotidne arterije. Prevencija je, međutim, važnija jer može spriječiti razvoj okluzije u mnogim slučajevima. Određeni čimbenici rizika nisu promjenjivi, kao što su obiteljska anamneza i genetika, ali pacijenti mogu kontrolirati neke druge faktore rizika. Liječnik mora raditi s pacijentom kako bi odredio koji je program liječenja na i bolji za njegovu situaciju, te kako može smanjiti rizik za blokiranje karotidnih arterija i kasni ili srčani događaj